Dobro jutro, ekipa. Evo nas u našoj dnevnoj dozi dodira. Za one koji ne znaju, ovdje se masiramo zato da budemo zdravi i sretni, a kad smo mi sretni, onda su i svi oko nas sretni, je li tako? Ok, evo, ja uzimam malo kreme ovaj put, prešla sam s kokosa na neke druge stvari za danas. Nadam se da ste se pripremili. Krenut ćemo, lijepo ćemo razmazati malo našu kremicu ili ulje i zagrijati ruke. Lijepo polako. Tako. I sada ćemo otvoriti ponovno ošit. Jučer smo pričali o ošitu. Oni koji nisu slušali, znači ošit je mišić koji se nalazi između želuca i pluća i služi nam za disanje. Ono što želim od vas sad u ovom trenutku, želim da nakratko zastanete i postanete svjesni trenutka u kojem se nalazite, pa ćemo tri puta duboko udahnuti. Tako malo nam se organizam počeo buditi. Evo ga, malo zagrijavamo prste, pa dlanove, da se cijelo naše tijelo probudi i postane spremno za današnji dan. Evo malo vanjsku stranu. Tako. Pa na drugu ruku idemo. Evo ga. Uvijek koristite puni dlan. Gledajte kako vam paše pritisak, da li vam paše jači, da li vam paše slabiji. Ali bitno je da je puni dlan aktivan. Zato da što bolje pokrenete tijelo i na jednoj i na drugoj ruci. Jer u stvari jednu ruku masirate, a druga ruka s kojom masirate biva masirana. Danas ćemo se zadržati na području pluća, zato da bolje prodišete kroz današnji dan. Evo ga, znači krenut ćemo sa vanjske strane, fino ovako. Napravite jedan pritisak i krenite odozdola prema prstima, ovako. Tako. To su naša pluća. Jako su nam bitna da možemo fino disati. Evo ga. Sad ćemo s vanjske strane. Isto to, evo di su ove rupice između prstiju. Izmasirat ćemo fino ovako svaku rupicu. I onda ćemo još malo povući preko cijeloga. Tako. I sad ćemo se prebaciti na drugi. Isto, istim redoslijedom. Znači, sa vrhovima prstiju ćemo stimulirati točke pluća. Sa vanjske strane. Evo ga. Ja sam zagovornik ravnoteže. Znači, bez obzira što smo sad aktivirali točke pluća, evo još malo ovako fino pređite prstima preko ovih brdašaca tu. Evo ga, i sa ove strane. Isto tako i sa vanjske. Malo se još moram naučiti porihtat. Evo ga. Znači, bez obzira što smo aktivirali samo pluća,
Volim da se cijelo tijelo dovede u ravnotežu prije nego što završimo sa našim masažom. Isto kao što smo jučer napravili, povučemo malo ovako da krene i limfa prema tijelu. I to je to. I spremni ste za današnji dan. Duboko udahnite, izdahnite i sretno. Ćao!